Dobar dan, dobro večer, pozdrav svima vama, besmrtnim dušama, koje trenutno prebivate u ovim prolaznim materijalnim tijelima. Tema predavanja danas, zatvor u zatvoru. Pročitat ću tekst iz knjige koja se zove Odlike Šri Krišne. Tekst broj 38, Bog je sretan. Bog je sretan, onaj tko je uvijek radostan i koga ne uznemirava nikakva nesreća, naziva se sretnim. Ponekad se čuje da je Krišna tužan kada vidi kako duše pate. Njegova nesreća je nepojmljiva. Krišna je sretan sa svojim baktama, predanim dušama, u duhovnom svijetu i materijalne patnje ga ne dodiruju. Ipak osjeća samilost prema dušama, te posreduje da mu se pridruže u njegovom radosnom plesu. Ni najmanje uznemirenje ne utječe na Krišnu. Pozdravljam sve vas koji ste se pridružili ovom streaming programu preko interneta. Tema predavanja danas, zatvor u zatvoru. Čitam tekst iz knjige koja se zove Odlike Šri Krišne. Evo, to je ova predivna knjiga. Još jednom ću pročitati, dakle, 38. odlika, Bog je sretan. Onaj tko je uvijek radostan i koga ne uznemirava nikakva nesreća, naziva se sretnim. Ponekad se čuje da je Krišna tužan kada vidi kako duše pate. Njegova je nesreća nepojmljiva. Krišna je sretan sa svojim baktama u duhovnom svijetu i materijalne patnje ga ne dodiruju. Ipak osjeća samilost prema dušama koje su u ovom materijalnom svijetu, te posreduje da mu se pridruže u njegovom radosnom plesu. Ni najmanje uznemirenje ne utječe na Krišnu. Naime, materijalni svijet je zatvorsko odjeljenje i one duše koje požele glumiti nešto što nisu, koje žele glumiti da su vlasnici, da su uživatelji, da su kontrolori, dolaze u ovaj materijalni svijet i naravno često pitanje koje se postavlja, i to ne jednom, ne dva put, ne stotinu puta, već tisućama puta i više, je pitanje ako je Bog sve dobar i ako je Bog svemoćan i sve milostiv kao što je ovdje opisano, zašto onda stvara takav svijet patnje, zašto stvara takvo bolno mjesto, zašto uopće postoje zavist, zloba, pohlepa, zbog kojih živa bića gube zdrav razum i čine razne vrste destruktivnih djelatnosti u ovom materijalnom svijetu. Međutim, koliko god vede jasno objašnjavale tu poantu da živa bića dolaze u ovaj materijalni svijet po svojoj želji, po svojoj volji, da su živa bića naručila ovu dimenziju materijalnog postojanja od Krišne da ju stvori. Dakle, živa bića su naručila ovo odjeljenje sa svim tim aranžmanima, bjedama, patnjama koje su prisutne u ovom materijalnom svijetu, sve to živo biće naručilo svojim djelatnostima. Upravo kao što i zatvor, na primjer Juma, Alcatraz, Remetinec ili Lepoglavski zatvor, postoje upravo zbog onih ljudi koji čine kriminalna djela. Dakle, pravedni kralj, pravedni pošteni vladar ne želi da itko bude u zatvoru. Međutim, uprkos tome uvijek postoje kriminalci. Uvijek postoje osobe koje će ipak otići u zatvor. Tako da nije nepravilno reći da su zapravo ti ljudi koji su kriminalno djelovali, naručili postojanje zatvorskih zidina, zatvorskog odjeljenja. Jer da nema takvih ljudi, praktično ne bi bilo nikakve potrebe da postoji zatvor. Isto tako, Krišna je svima dao slobodnu volju. Možemo živjeti s njim u duhovnom svijetu i, kao što je ovdje opisano, biti s njim jako sretni u svijetu ljubavi. Zadnji put smo govorili o tome kako ono živo biće koje želi služiti Krišnu, Krišna ga stavlja na položaj iznad sebe. Dok ono živo biće koje pokušava
gospodariti materijalnim svijetom. Dakle, ono živo biće koje je zamišlja da je gospodar, zapravo postaje sluga. Postaje sluga materijalnih želja, postaje sluga poriva, obrazaca mentalnih koji prekrivaju svjesnost. I svatko može razumjeti da ti obrasci zapravo nisu naše pravo jastvo, nisu naše pravo duhovno ja. To zaista nije teško razumjeti. Svatko može pravilno shvatiti da pohlepa, zloba, zavist, zatim požuda, mržnja, da su sve to mentalni obrasci koji su vrlo, vrlo nepovoljni ili razne kombinacije takvih nekih želja, emocija, nevrijednosti koje mogu prekriti svjesnost, zapravo nisu naše pravo ja. I zbog tih raznih obrazaca mentalnih živo biće se poistovjećuje s ovim prolaznim materijalnim tijelom i poistovjećuje se s takvim nestalnim, treperavim umom. I to su zaista loši gospodari, zar ne? Svatko može razumjeti da su to loši gospodari. U Vedama je opisano da svaki od tih gospodara zapravo ima svoje otjelovljenje. Otjelovljena požuda, otjelovljena pohlepa, otjelovljena mržnja, otjelovljena zloba, otjelovljena zavist. Dakle, svaka od tih emocija ima svoju osobnost, jako interesantno. Nekad se ljudi pitaju da li je Bog osoba. Međutim, sve ima osobnost, pa tako i svevišnja božanska osoba, naravno, jest osoba, kao što smo i mi osobe. Apsolutna istina ima sve ono što mi imamo i daleko više od toga. Stoga, ako smo mi osobe, možemo pravilno razumjeti da i izvor svega što postoji je isto tako osoba. Međutim, u Vedama isto tako opisano kako proljeće ima svoju osobnost. Otjelovljeno proljeće se pojavilo kada je Indra, kralj rajskih planeta, poželio. U strahu je bio da će ga, kako se zvao taj mudrac Riši, mislim da se zvao Markandeja. Markandeja Riši, veliki jogi, je vršio oštre strogosti i usplahireni Indra je pomislio kako Markandeja Riši će postići mistične moći i zauzeti njegov položaj kralja raja. Dakle, u ovom materijalnom svijetu i u raju postoje problemi. Zbog čega? Zato što je to materijalna dimenzija postojanja. Rajske planete mogu izgledati jako, jako privlačne. I mnogi ljudi mogu smatrati kako su rajski svjetovi ili svarga loka prema Vedama, da su rajski svjetovi cilj i smisao religijske prakse. Međutim, rajski svjetovi, dakle, mogu izgledati kao jako privlačni, ali oni su isto zatvorsko odjeljenje. Oni su isto zatvor. Možda je taj zatvor pet zvjezdica zatvor, možda je taj zatvor jako ugodan, i tamo prebivaju ono, fina gospoda, ali je svejedno zatvor. I to baš nije lako za razumjeti ljudima koji su ponešto lijeni u svom prilaženju znanju, vedskom znanju. Zapravo, interesantno je da ova materijalna dimenzija postojanja je vrlo, vrlo neobična i razno razna filozofska poimanja i shvaćanja su zaista dopuštena. Zato što je materijalni svijet jednostavno svijet iluzije gdje je dopušteno da čovjek bude u svom uvjerenju, koliko god to uvjerenje bilo priglupo i zapravo nepravilno i krnje i nelogično i tako dalje. Ali upravo tome služi materijalno postojanje, da čovjek može živjeti svoje iluzije tisućama života, koliko god želi, milijunima života, uopće nije problem. Krišna je jako strpljiv. Krišna je jako iskusan, jako mudar, suvišno je reći da je Bog iskusan i mudar, ali eto, Vede isto tako opisuju da je Krišna iskusan, da je pametan, da je inteligentan. I on je jako mudar i on vrlo dobro zna da se živa bića vole samo zavaravati u ovom materijalnom svijetu i čak i u kontekstu religioznosti zapravo biti prijevarna. Pa tako, ljudska bića koja prakticiraju religioznost s ciljem da dostignu rajske planete zapravo se samo zavaravaju. Zbog čega? Zato što su rajske planete isto tako prolazni svjetovi. Tamo netko može živjeti milijun godina, ili čak 10 milijuna godina, ili čak 100 milijuna godina. Što je daleko više od 200 godina, recimo. Jednom prilikom sam sreo čovjeka, dva penzionera,
Pemzića, dva su razgovarala u Zetovom autobusu koji je išao za Bizek i jedan je rekao drugome. To je jako zanimljivo. Šta je to 80 godina? To je malo. Da život barem traje 200 godina. Onda se čovjek naživi, onda je to barem nešto. 80 godina, 70, 80, 90 i ta starost, sve to malo, sve to bjedno. Ja sam bio zatečen, tam sam sjedio i pitao sam se da li da sada uletim i nešto kažem. Međutim, nisam osjećao da sam na desnoj nozi, nekako sam bio na lijevoj nozi, tako da ništa nisam rekao. Ali bilo mi je interesantno zapravo kako živo biće u materijalnom svijetu može biti zadovoljno s nečim tako bjednim i tako malim, kada to uspoređuje s nečim što je još bjednije i još manje. Dakle, taj deda je zaključio da je 80 godina života jako malo i čak je primijetio da su tu problemi, ono, starost, bolesti. Nekako činilo mu se to jako malo, da je to prebrzo prošlo. I da, ono, da je život 200 godina, ajde, to je bilo onda nešto, onda bi se čovjek naživio. Mada, naravno, gledano iz duhovne perspektive, to je skroz bez veze, kako je korist od života koji traje 200 godina, 500, 1000, 10.000 godina, pa čak i 10 milijuna godina. Sve manje od vječnosti je zapravo bez veze. I vede nas pozivaju da shvatimo tu istinu upravo takvu kakva jeste, da ne budemo mali igrači, da kad igramo igru, da igramo veliku igru. I zapravo sve manje od vječnosti, možemo razumjeti, je mala igra. Tako da čak i ako netko dostigne rajske planete i živi tamo nekih 10 milijuna godina u vrtovima koji se nazivaju Nandana Kanana u društvu anđelski lijepih žena ispijajući, ili naravno muškaraca već prema afinitetu koje društvo netko želi imati, i ispijajući, kak se zove taj opojni napitak, se zove somarasa. Dakle, to je napitak koji pojačava snagu osjetila stotinama i tisućama puta, tako da zaista stanovnici raja mogu uživati nevjerojatna obilja. Međutim, iz perspektive duhovnog znanja, iz perspektive duhovnog svijeta, te rajske planete se smatraju krajnje bjednima. Jako interesantno. Dakle, to je stvarno tajnovita filozofija. Pa o čemu govore vede? O čemu govore vede? Kako je moguće da raj, koji ono, život traje milijunima godina i tako mladost rascvjetana, nema starosti, nema bolesti. Tu i tamo dogodi se neki konflikt sa Dajtijama i Danavama, neki rat, ali okej, ponovno se vrate na rajske planete. Ta živa bića koja čak i ako stradaju, ponovno dostignu rajske planete. Zato što su poginula u takvoj jednoj bici. Tako da, rajski svjetovi gledano iz perspektive Pemzića iz Zetovog autobusa praktično je nešto nepojmljivo. On je poželio 200 godina života, a rajski planeti nude nešto kudi kamo zaista daleko superiorni. Međutim, interesantno, vede su, što se tiče filozofije, vrlo posebne, vrlo direktne, posve ono, neobične. Vede kažu da su čak i rajski svjetovi zapravo svjetovi patnji. Da je to isto zatvor, možda zatvorsko odjeljenje koje, kažem, pet zvjezdica, koje je namijenjeno za finu raju, ali ta raja isto još uvijek živi u snovima poistovjećivanja s ovim prolaznim materijalnim tijelom. Dakle, materijalno tijelo nije naše pravo jastvo, naše pravo ja je duhovno ja, vječna duša koja je u potpunosti različita i od materijalnog tijela, i od materijalnog treperavog uma, i različita od svih materijalnih elemenata. U Bhagavad Giti Krišna objašnjava da ovaj materijalni svijet se sastoji od 8 materijalnih elemenata. Zemlja, voda, vatra, zrak, eter, um, inteligencija i lažni ja. Dakle, bina, prakritir, aštada, kaže Krišna, to su moje odvojene energije, ali to su još uvijek materijalne energije. To je materijalna sfera postojanja. Isto tako Krišna kaže da tko god stremi da dostigne rajske planete, i ako ih i dostigne, kaže sve što je stekao je uzastopno rađanje i umiranje. Drugim rečima, čak i ti milijuni godina rajskog uživanja će proći. Čak i ako neko dostigne rajske planete. To će proći. I ponovno će ta duša morati sići na planet Zemlju. I pitanje je kako će djelovati. Da li će biti pobožna, da li će biti bezbožna, da li će činiti dobrotvorne djelatnosti, da li će činiti neke jako griješne djelatnosti. Materijalna energija je jako nezgodna. Virovi odlika materijalne prirode se neprestano nadmeću.
rečeno je da tri odlike materijalne prirode, sattva, rađas i tamas, vrlina, strast i neznanje, su u nepristanom previranju. Te tri odlike su u nepristanom previranju i neprestano nas farbaju. Na ovaj ili onaj način. Ljudi u ovom svijetu znaju reći da nema me farbat, ono, drugim rečima, nema mi lagat, nema me muljat, nema mi nešto tu lažirat, reci mi iskreno. Međutim, u materijalnom svijetu, tko god da jeste ovdje, u materijalnom svijetu pristao je na to da bude farban, da bude prevaren. I to se dakle zove samozavaravanje. Živo biće je prevareno zato što pristaje da bude prevaren. Dakle, to je jako bitna poanta za razumjeti. Živo biće je prevareno iznova prihvaća materijalna tijela, iznova se veže za materijalnu energiju, iznova, dakle, ima materijalne koncepcije, materijalne želje, iznova ima te materijalne obrasce koje prikrivaju svjesnost, prikrivaju svjesnost besmrtne, vječne duše, i to se zove samozavaravanje. Jer svatko može odlučiti, pa ne želim. Ne želim imati na svojoj svjesnosti obrazac požude, ne želim imati obrazac pohlepe, zaviste, mržnje ili neku kombinaciju od svih tih neprijatelja uma, kao što kaže Bhakti Tirtha Swami u svojoj knjizi, duhovni ratnik. To su neprijatelji uma. Požuda, pohlepa, zavist, mržnja, gnjev, ludilo, zloba. To zapravo su emocije, emotivna stanja, psihološka stanja, mentalni obrasci, kako god nazvali, koji su strani za besmrtnu duhovnu dušu. Duhovna duša po prirodi je puna radosti u društvu Krišne. U duhovnom svijetu, evo rečeno je, Krišna je sretan sa svojim baktama u duhovnom svijetu i materijalne patnje ga ne dodiruju. Dakle, Krišna svoju sreću dijeli sa svojim baktama. Krišna svoju ljepotu, svoju radost, svoju inteligenciju, sva obilja koja ima, dijeli sa svojim baktama i njegovi bakte su sretniji od njega. Praktično, Krišna kaže, svi kažu da ja pružam svima beskrajno zadovoljstvo, ima li netko, to je stih iz Čaitanja Čaritamrita, ima li netko tko može meni pružiti zadovoljstvo, on se žali. Krišna se žali. Ima li netko tko može meni pružiti zadovoljstvo? Svi me hvale kako ja pružam zadovoljstvo svakome. Međutim, ja isto želim kušati zadovoljstvo. Naravno, Krišna je beskrajno sretan i Krišna kuša zadovoljstvo u razmjeni ljubavi, čiste duhovne ljubavi sa svojim dragim pratiteljima u duhovnom svijetu. I on, dakle, kao što sam spomenuo, ne želi da itko bude u materijalnom svijetu. Dakle, to je jako bitno za razumjeti, jer, kažem, ne, možemo ono, reći to 10, 20, pa ti čak i 100 puta, ali ljudi će čuti 100 puta tu istinu, ali ne mogu shvatiti zašto je Bog stvorio materijalni svijet. Možemo vidjeti na YouTube, čak i ljudi koji su religiozni, iznova se pitaju zašto je sve dobri Bog stvorio svijet patnje. Iznova. I budući da se samo zavaravaju, budući da ne žele prihvatiti niti shvatiti filozofiju koja ih zapravo povezuje s njihovom vječnom duhovnom stvarnošću, budući da žele biti lažni vlasnici, lažni gospodari, lažni kontrolori, lažni uživatelji u ovom materijalnom svijetu, u ime religije to žele. Dakle, to se u Vedama opisuje kao Kaitava Dharma. Kaitava Dharma znači prijevarna religija. U ime religije, kada čovjek želi biti vlasnik, kontrolor i uživatelj, ne može shvatiti zašto je Bog stvorio materijalni svijet ovakav kakav je svijet bijeda. Ali zapravo, nije ga Bog stvorio, nek smo ga mi naručili. On ga je stvorio po našoj narudžbi i čak u nekoj mjeri to može biti ugodno mjesto, kao što su, na primjer, rajski svijetovi. Ili, na primjer, život u nekoj Švedskoj, Švicarskoj ili tako nešto, gdje je vlada kudi kamo onako. Daleko poštenija nego na nekim drugim mjestima, u nekim drugim zemljama. I prikladani naslov predavanja, zatvoru, dakle, ovaj materijalni svijet je sam po sebi zatvor. Zidine su rođenje, bolest, starost i smrt. I onda unutar tog zatvora se netko može naći još u zatvoru. Kažem, u Alcatrazu, ne znam da li još uvijek postoji taj zatvor. Jumi ili Lepoglavi, ili, ne znam, Glini. Bio sam u tim nekim zatvorima, držao predavanja i interesantno je to iskustvo. Dakle, netko može biti čak u zatvoru materijalnog postojanja. I onda još u zatvoru ovog materijalnog tijela. Dakle, zatvor. To je vrlo nezgodna pozicija živog bića u ovom materijalnom svijetu. Dakle, taj zatvor se može duplicirati eksponencijalno. Netko može biti u zatvoru baš
u ovom materijalnom tijelu koje je, kako bih rekao, jako bolesno, na primjer, kako se zvao taj glumac. Christopher Reeve, pokojni sada. Mislim, negdje je duša otišla, ali više nije u tom tijelu. I on je glumio Supermana. Međutim, pao čovjek s konja, jadan, nesretnik, i povrijedio kičmu na način, ili vratno, ne znam šta, nešto. Da je ostao invalid, ostao je u kolicima, nije mogao hodati. Ko je ono? Koja igra sudbine, neobična. Čovjek je glumio Superman. Drag čovjek, baš onako, simpa glumac. Međutim, ostao je zarobljen u tom tijelu dugi niz godina. I čovjek ponekad ne zna bili živio, bili umro. I to se događa isto. Netko strada u saobraćajnoj nesreći i onda jednostavno ostane invalid. Na taj način zaista može biti zarobljen u ovom materijalnom tijelu i vede kažu da samoubojstvo, suicid nikad nije. Nikad nije rješenje, zapravo je samo još veća komplikacija. Ali ono što je bitno za razumjeti da je materijalni svijet stvarno svijet velike opasnosti, velikih bijeda, velike patnje. Stoga ako smo došli u neko doba, 50, 60, 70 godina, pa potrebno je vrlo ozbiljno promišljati o tome, aha, ne želim više dobiti materijalno tijelo, želim razviti svoje vječno duhovno tijelo i otići u duhovni svijet. Ne želim se više vraćati u ove zatvorske odaje materijalnog postojanja. Ne želim biti u nekom zatvoru unutar zatvora materijalnog postojanja. Dakle, materijalni svijet je sam po sebi zatvor. I vede nas poučava, Šila Prabhupada nas poučava, kako je potrebno o tome jako puno slušati, svakoga dana, čim više, kako bismo zaista zrelo to shvatili, kako bi zaista inteligencija postala natopljena tim znanjem u toj mjeri da čovjek počinje djelovati vrlo ozbiljno, vrlo odgovorno, vrlo odlučno u skladu s tim duhovnim razumijevanjem. Dakle, vede su naši istinski prijatelji. Krišna je naš najveći prijatelj, on je Bog, on je naš najveći prijatelj. I isto tako, vede koje dolaze od Krišne su naš najveći prijatelj. I ako je inteligencija natopljena vedskim znanjem, ta inteligencija koja je nama vrlo bliska, praktično najbliža energija duši, takva duhovna inteligencija je naš istinski prijatelj. Međutim, ako inteligencija nije natopljena duhovnim znanjem, takva inteligencija je tupa i ona nije prijatelj. Um koji nije usmjeren na duhovne aktivnosti, koji je zaokupljen materijalnim sadržajima, kaže Bhagavad Gita, je najveći neprijatelj živoga bića. Čančalamhi mana krišna pramati balava dridam, kaže Arjuna Krišni. Um je nemiran, buntovan, tvrdoglav, veoma snažan. O Krišna, mislim da je lakše obuzdati vjetar nego obuzdati takav ludi um. I Krišna kaže, u pravu si, ali postoji proces regulacija i mantranja Hare Krišna i tako dalje, pomalo možeš dovesti um pod kontrolu. Dakle, nitko ne želi imati neprijatelja u svome srcu, međutim, to je stvarnost. Dakle, ako inteligencija nije natopljena duhovnim znanjem, ako um nije ovladan, onda je takva inteligencija, tupa inteligencija, ona nam nije prijatelj, ona nam je neprijatelj. Koliko god čovjek bio ponosan na sebe kako sam pametan ili lijep ili što god, koliko god čovjek misli o sebi da je uspješan u ovom svijetu, poznat, slavan, mlad, što god. Međutim, ako dakle, um nije ovladan i ako inteligencija nije natopljena duhovnim znanjem, onda je čovjek u vrlo nezgodnoj poziciji. Tako besmrtna duša se nalazi u vrlo opasnoj situaciji, ne shvaćajući što se zapravo događa. Ne shvaćajući što se događa, kaže isto tako Krišna u Bhagavad Gita u 15. poglavlju, niz stihova gdje Krišna ponovno se osvrće na tu temu kako besmrtna duša prihvaća različita tijela i nosi različita životna shvaćanja iz tijela u tijelo. Dakle, ono što sada jesmo, sustav vrijednosti koji imamo, zatim želje, navike, sve ono što mi jesmo u svome srcu, to ćemo ponijeti sa sobom. Kako god da sljedeće tijelo dobili, jednostavno taj svijet nosimo sa sobom. Ako je netko dobrica, bit će otprilike dobrica i u idućem životu. Ako je netko, ono, šta da kažem, koju riječ,
ajde, bit će ono, blatant, kako se kaže na engleskom, direktan. Ako je neko dripac, bit će dripac i u idućem životu. Na engleskom se kaže jerk, piše se jerk. Išao sam vidjeti, pa napokon, šta znači te reći jerk, nešto sam uvijek ono, imao nešto kao dripac, da li je zaista dripac. I onda sam vidio, kaže, jerk znači budalasta osoba, ali koja je zapravo odvratna. Tako da, ono, mislim da odvratna u isto vrijeme i budalasta, da je dripac vrlo dobar termin. Prijevoda riječi jerk. Dakle, ako netko je jerk u ovom životu, pa ono, to će ponijeti sa sobom i u iduću egzistenciju, u iduću životnu epizodu. S druge strane, ako netko jako ozbiljno radi na sebi i pokušava se povezati s Krišnom i druži se sa svetim osobama i upija duhovno znanje, s vremenom će početi otvarati oči i vidjeti svojim očima, dakle svojim očima, očima duše, duhovnim okom, će vidjeti stvarnost duhovne dimenzije, vidjet će Krišnu, vidjet će sve te spise kao nerazličite od Krišne, vidjet će stvari onakve kakve jesu, vidjet će da ništa nije slučajno, vidjet će da iza svega stoji božanska inteligencija, vidjet će da Krišna ima jedan veliki kompjuter koji ono, samo tako od šale kreira ovu 3D, 4D virtualnu stvarnost, ovaj Matrix. Naravno, Krišna nema kompjuter, šalim se, kao što mi imamo kompjutere i kreiramo različite matrikse, onda stavljaju ljudi one aparature na oči, trese ih stolac i onda ono, vrište, misleći da nalazi se jednostavno u toj stvarnosti, virtualnoj stvarnosti. Tako je Krišna stvara za nas ovu virtualnu stvarnost, ok, ajde malo, evo, glumate da si zao, da si veliki vojskovođa, da si veliki kralj, pa sad malo glumate da si prosjak, pa ok, evo, sada malo glumate da si bogomoljka, da si škorpion, da si delfin, morski pas, što god želiš, materijalna energija će ti ispuniti sve tvoje želje u beskraj. Vede opisuju da postoji 8 milijuna, 400 tisuća životnih vrsta. I onda opisuje koliko ovo, ne znam, 2 milijuna zvijeri, pa ovoliko gmazova, pa ptica, pa riba, vodenih životinja, ljudskih bića, 400 tisuća, računaju se i oni na drugim planetama, i tako dalje. Dakle, različite životne vrste postoje. I besmrtna duša u skladu sa svojim željama, u skladu sa svojim obrascima, dobiva različita tijela. I svako od tih tijela je zapravo zatvor. Dakle, tijelo je robijaško djelo. I onda se možemo roditi čak možda ne biti u zatvoru u, kažem, Glini ili Lepoglavi, ali možemo biti u nekoj zemlji se roditi i biti jako frustrirani, jako nezadovoljni, želimo otići iz te zemlje, na primjer, iz te države, smatrajući da je to praktično zatvor. Ili neka obitelj može biti tako nezgodna da je otac nasilan ili neke okolnosti, da čovjek ono, razmišlja, narad bi otišao, nemam kuda, ali ono, ovo je zatvor, ovo je robija, ovo je patnja. Dakle, to je smisao naslova, zatvoru. Dakle, ova materijalna egzistencija je jako, jako nezgodna, jako bolna, puna patnje. Živa bića koja su vezana za tračke sreće, kaže Prabhupada. Takozvani osjećaj sreće su veliki neprijatelj živog bića u materijalnom svijetu, zato što se živo biće veže čak i za to malo sreće. Dakle, taj penzioner, namjerno kažem penzioner, pemzić, u Zetovom autobusu, pa njegov život je ono. To je dakle život ljudskog bića u dobu Kali, 80-90 godina, kratki životni vijek. Ali on je našao neku sreću, neko veselje, uprkos svim bjedama. Boli noga, boli ruka, treba platiti račune, radi ono, čovjek teško radi, ide na posao, pa ide kući, kuća posao, kako se zove. Taj pjevač, Fekir, nije nešto, ne mogu se sjetiti. Umre, ono, napisao tu jednu jedinu pjesmu i postao ono, celebrity. Kuća posao, posao kuća, idem na posao i vraćam se kući. Drugim rečima, taj život, ono, toliko rada, toliko bijede, toliko patnje, tijelo, ono, kad tijelo ne boli, onda kaže, super, ne boli, kako si, super, zdrav sam, super sam. I zapravo to je okej, živo biće. Čovjek shvaća inteligencijom, dobro je kad ne boli. Kad je mlad, onda ono, grlo mu jagode, mislim sad ću ja nešto uživati. Kako idu godine, onda je čovjek vrlo oprezan i zahvalan je kad ne boli. Kad nema problema, kad nema rata.
čim manje problema, tim sam sretni, tim sam zadovoljni, možemo kao nešto se podružiti, nasmijati i tako dalje. Međutim, taj, kažem, Pemzić u autobusu je ipak našao neku sreću, neke kapljice sreće, svatko nađe neke kapljice sreće u životu, uprkos svim bijedama. Rođenje, bolest, starost i smrt i trostrukim bijedama u Vedama je opisano, da ponovimo gradivo, kako postoje tri osnovne bijede. Tri kleše, adiatmika, adibautika i adidajvika. Kleša koja potječe od našeg vlastitog tijela i uma, zatim od drugih živih bića i od prirodnih nepogoda. Adidajvika, od prirodnih nepogoda. Rečeno je da ta tri bića neprestano bićuju živo biće u materijalnom svijetu koje je još zarobljeno u krugu rođenja, bolesti, starosti i smrti. Dakle, vrlo nezgodna situacija, uopće nije to neka potrebna, ne znam kakva inteligencija da čovjek shvati stanje stvari. Ali ono što je problem, kaže Prabhupada, ono što je izazov, jeste da postoji neka sreća i ta impresija, ta sjećanja na tu sreću potiču živo biće da pokuša ponovno uživati tu sreću. I na taj način živo biće je vezano za ovu materijalnu egzistenciju. Na taj način živo biće jednostavno teško se može odlijepiti. Teško se može odlijepiti od tih vezanosti. To je onda problem. Kako rečeno u petom pjevanju Šrimad Bhagavatama, Nunam pramata kurute vikarma yat indirya pritaya aprinoti, rečeno je, to je sanskritski stih, dakle, kaže, budalasto živo biće je zaluđeno materijalnim osjetilnim uživanjem, koje je toliko bijedno, jadno, privremeno, na svaki način ograničeno, popraćeno bijedama. Kaže, živo biće je vezano i prihvaća materijalna tijela jedno za drugim, iako je to krajnje neinteligentan izbor. Krajnje neinteligentan izbor. I vrlo lako živo biće, kaže Bhagavad Gita, može zapravo prionuti uz duhovni život, rekao bih na ovaj način, vrlo lako može prihvatiti Krišnino utočište i napredovati u duhovnom životu. Prabhupada kaže, to se događa u jednoj minuti, to je stvar odluke. To je stvar jake odluke. Želim prihvatiti Krišnu u svom životu. Krišna odmah uzvraća. Dakle, kada znamo znanje, kada znamo što je proces, Krišna uzvraća, međutim, ako, kako u ovom filmu, trailer sam gledao, zapravo gledao sam osvrt, overview, volim pogledati na te neke filmove, The Grey, glumi ovaj, Liam Neeson, dragi glumac, on glumi tog glavnog aktera u tom filmu, uglavnom u jednom trenutku on je očajan na Aljasci, i upućuje molitvu Bogu, o Bože, ako postojiš, molim te daj mi neki znak, molim te daj mi znak, vjerovat ću u tebe do kraja života. I onda kao nije bilo nikakvog znaka. Što je bilo u nastavku, još ću pogledati malo neke te, kako bih rekao, osvrte da malo bolje shvatim tematiku. Jer mi je interesantno zapravo pratiti te pop kulturu i tako kako zapravo te vječne teme, ontološka pitanja se prožimaju iznova i iznova i kroz književnost i kroz filmove. Međutim, poanta je u tome da Krišna zna da može on dati znak, napokon čitav ovaj svijet je jedan veliki znak, kakav više ti znak treba. Ako čovjek nije učen, ako nema oči znanja, da ne znam kako znakovlje mu Krišna razotkrije, živo biće će opet pasti u zaborav i biti u iluziji. Dakle, potrebna je edukacija, to je jako bitno za razumjeti. Potrebna je edukacija, potrebno je znanje da bi čovjek shvatio na koji način Krišna reciprocira, uzvraća, na koji način se razotkriva. Krišna djeluje jako diskretno. Sam on govori o tome u Padma Purani, kaže, ja djelujem poput ptice koja, poput ptice, kornjače i ribe. On je dao tu usporedbu, kaže da riba uzdiže svoje mlade, mislim da dodirom ili pogledom, ptica dodirom, a kornjača meditacije. Dakle, dodirom, pogledom i meditacijom. Drugim riječima, jako suptilno. Krišna djelo je jako suptilno, jako, jako nenametljivo, jako džentlmenski. Zašto? Da bi nas poučio da je potrebno imati veliku pozornost, budnu inteligenciju, veliku želju, da zaista prepoznamo njegovo prisustvo i da zaista pravilno shvatimo njegove upute. Ako netko želi dostići duhovni svijet, pa potrebna je velika želja. Čak i ako se netko želi, na primjer, zaposliti, dođe na natječaj da se zaposli u nekoj firmi, recimo da je plaća 5000 eura. I onda onako ono, sjedi u fotelji i razgovara s tim ljudima koji su u komisiji na način koji onako, ne marim ja, ja šef, tu se nešto onako bahatim lagano.
ti ljudi će to prepoznati. Ljudi u komisiji. Ljudi u komisiji su jako iskusni, oni će prepoznati. Ova osoba pomalo je bezobrazna, ono. Bahati se tu nešto, ono. Mi smo komisija, pa makar budi pristan, ok, ne moraš se ulizivati. Ne moraš se skanjivati, nešto. Ali budi ozbiljan, budi pristan, napokon to je nešto što je jako bitno. Takve ljude želimo u firmi, kvalitetne, ozbiljne, odgovorne ljude, karakterne ljude. I stoga komisija je jako, kako bih rekao, osjetljiva na to. Ti ljudi u komisiji su kvalificirani da prepoznaju tko je došao ispred njih. Psihološki profil, koji sustav vrijednosti ta osoba ima. Postoje te razne priče, jedna od njih je kako je došao čovjek se zaposliti, sve je znao i šef koji je razgovarao s njim, rekao je u redu, ono, zadovoljili ste i on tišao je van i čovjek ostavio otvorena vrata. Za sobom nije zatvorio vrata. Dok došao je drugi čovjek koji nije imao takvo znanje, međutim bi jako pristajan i zatvorio vrata za sobom. I kada je kolega pitao koga ćete zaposliti, rekao je ovo drugog. Ovaj je rekao, pa kako to, ovaj ima puno bolje znanje. Kaže, da, ali ovaj je zatvorio vrata za sobom. Drugim rečima, šef je rekao, taj čovjek će brzo napredovati i učiti, on je karakteran, on je pristojan, ovaj je baš onako malo i bezobrazan. Vrata ostavio za sobom otvorena. Isto tako, Krišna prepoznaje koji je naš stav kad mi njemu prilazimo. Mi možemo reći, Bože, daj mi znak, vjerovat ću u tebe do kraja života, kao što je rekao u tom filmu The Grey, što znači nešto sivo, sivilo, što god. I okej je, da, u redu je da si ono, lajam, nisam nikako zapamtiti kako se izgovara to ime. Neki kažu lajam, neki kažu lajem, nisam. Ono, u očaju, Bože, ono, razotkri mi se, daj mi neki znak da mogu vjerovati u tebe. Ako mi daš neki znak sada, vjerovat ću u tebe do kraja života. Međutim, barem prema tom filmu ili toj sekvenciji, znaka nije bilo. Mada, naravno, ako Krišni priđemo na taj način, i ako zaista, ono, Krišna će nam dati znak, ono. Mislim, ako smo uporni, ako smo u tom smislu uporni, da nam Krišna da znak, pa napravi malo jaču, na sanskritu jagja znači žrtva. Napravi nešto, ono, okej, evo ja ću se potruditi. Pričat ću duhovnom učitelju, raspitivat ću se, pokazat ću dobru volju, bit ću pristojan. Dakle, to su principi prilaženja Bogu. Tad vidi prani patena, pari prašna na seba, ja. Upadek šantite gyanam, gyanina statva darshina, Bhagavad Gita kaže, priđi duhovnom učitelju, budi pristojan, ponizan, pristojan, trezven, postavljaj razumna dobra pitanja, slušaj odgovore i ponudi neku službu. Ta kombinacija je dobitna kombinacija. Krišna će ti se razotkriti kada to budeš činio ozbiljno, Krišna će ti se početi isto vrlo suptilno, ali vrlo jasno razotkrivati. I ti ćeš moći razumjeti, ovo je Bog. Bog mi se razotkriva. Drugi neće moći shvatiti oko tebe što se događa. Naravno, moći će shvatiti duhovne osobe. Ali osobe koje se ne bave duhovnim životom, Krišna kaže, nema šanse da shvate da ja stojim iza svega. Nema šanse. I on im ne daje to shvaćanje, to im ne razotkriva, jer je to vrlo veliki dar. To je duhovna čarolija, to je basnoslovno vrijedan poklon. Pa zašto bi neko dobio basnoslovno, vrijedno, neprolazno duhovno blago i onda ga bacio, kao što kaže Isus Krist, pred svinje, koje će te bisere, dakle, zgaziti svojim nogama. Stoga Krišna, koji je nadahnuo Isusa Krista napokon da izrekne te riječi, svjestan je tih istina i stoga se on ne izleče sa razotkrivanjem svoje osobnosti i svojih darova, tek tako. Zato što ljudska bića koja nemaju kapaciteti da poštuju te darove, jednostavno ništa od toga dara neće biti, drugim riječima zanemarit će taj dar. Krist kaže, zgazit će ga, svinje će ga zgaziti u blatu svojim nogama, pogazit će ga. Kristova učenja su ponekad onako jako intenzivna, jake riječi. Dakle, Krišna djeluje jako diskretno. I ako je naša želja stvarno jaka, ako jako želimo iskreno služiti Krišnu, Krišna će nam dati i ukus, i dobro društvo, i pravilno razumijevanje unutar srca, i pravilno razumijevanje tekstova koje čitamo u Vedama, sve će se događati na lijepi način, u kontekstu onog što sam malo čas spomenuo, kada je Prabhupada rekao, pa to se može dogoditi u jednoj minuti, ako netko odlučno želi prihvatiti Krišnu za svoga dobronamirnika, gospodara, vječnog prijatelja, objekt ljubavi, onda ta predaja Krišni se događa jako, jako brzo, ali potrebno je neka ozbiljnost. I onda Krišna uzvraća.
I takva osoba zapravo pomalo razvija inteligenciju kako izaći iz zatvora. Kako izaći iz zatvora. Jer inače, ako nema takva želja u srcu, ako ne postoji ta iskrena želja, snažna želja, kao što Rupa Goswami kaže, lauliam, apim uliam ekalam, džanma koti sukritarana labete. Dakle, taj stih Rupe Goswami kaže da osoba može milionima života mantruckati Hare Krishna, nešto. Ali neće dostići ljubav prema Krišni. Lauliam, apim uliam ekalam, rečeno je ta goruća želja mora biti. Kao kad netko želi pobjeći iz Alcatraza. Pa nije da ti ljudi su baš ljeni, pogledajmo te filmove. Bome se oni potrudit će žestoko. Nekad i helikopter dođe po njih, nekad kopaju tunele mjesecima, nekad godinama. Jako se trude. Zašto? Zato što je želja ogromna. Što reći onda o bijegu iz Alcatraza materijalnog postojanja? Što reći o bijegu od materijalnih želja? O bijegu od neprijatelja uma, zlobe, zavisti, pohlepe itd. Mi možemo se pridružiti pokretu za svjesnost Krišne, ali to ne znači da smo članskom iskaznicom u pokretu za svjesnost Krišne postali čisti bhakta. Naravno, to znamo, nije potrebno to ponavljati. Znamo te istine. Međutim, ono što možda ne znamo je da ako nismo jako odlučni u tome da zaista pročišćavamo srce, da zaista napredujemo u duhovnom životu, ako u nekom trenutku postanemo dokoni, ljeni, nemarni, da, to je prava riječ. Ako u nekom trenutku bhakta koji nastoji napredovati postane nemaran, sve one stare navike i stara ludila počnu ponovno tu se pojavljivati, pa čak i dominirati. Izvana, kao bhakta smo. Izvana smo u društvu bhakta. Međutim, zločko može tako intenzivno prevladati i onda je to velika opasnost. To samo zavaravanje. To je onda velika opasnost. Čovjek može napraviti gomilu gluposti. Uvrijediti druge bakte, šikanirati, ogovarati, podmetati, klevetati itd. To nije mala opasnost, to je velika opasnost. Zato vede kažu kšura darasja. Kšura darasja znači u prijevodu oštrica britve. Kšura znači britva. Rečeno je da je duhovni život poput oštrice britve. Drugim riječima, može se čovjek fino obrijeti, a može se fino i porezati. Može se fino porezati, zato što priči svetim osobama, priči baktama, biti u društvu bakta, nije obična stvar. To nije obična stvar, to je vrlo specijalna stvar. Vrlo specijalne stvari se događaju u društvu bakta. U društvu bakta možemo napraviti neku službu. U društvu bakta se možemo raspitivati o Krišni. Prilazeći baktama na nekom duhovnom programu, možemo se pripremiti na način, aha, idem donijeti neki poklon za božanstvo ili za nekog baktu, ili ono, razmišljati koju bih službu mogao napraviti, na taj način će osoba steći priliku da svojim očima vidi kako Krišna uzvraća na takvo nastojanje. Krišna je jako zahvalan. Jedna od njegovih odlika je zahvalnost, transcendentalna odlika. Krišna je zahvalnost. Krišna uzvraća na pokušaj služenja, na pokušaj predavanja. I čim je taj pokušaj intenzivniji, danas, sutra dan će biti još veća prilika. Zato što to je rast u duhovnom životu. Rast u duhovnom životu znači da ako danas se trudimo, sutra ćemo se moći još više truditi. Preksutra još više. Taj zamah iz prijašnjih dana jako utječe na današnji i sutrašnji dan. Jako, jako utječe. Ja znam kad sam dijelio knjige iz Zadra, sam putovao za otok Vir. I onda me spopalo nešto da ću dati sve od sebe. 10 sati dnevno. Ono, baš do krajnjih granica, rekao idem dati do krajnjih granica, do ono, do zadnjeg daha ću dati sve od sebe. To je bio jedan dobar period. Uglavnom, 3 dana je trajalo probijanje leda, 4. dan je bilo ono, letim nebom. To je zaista bilo interesantno iskustvo. Praktično sam pjevao neprestano Govinda Madi Purušam, jednu mantru iz Brahma Samhite i dijelio bez problema 30 knjiga, 40 po Viru. Otoku Viru, ono, ko, sad se malo hvalim, ali evo, ko zmaj, baš je bilo lijepo. Ali ono što je bitno za razumjeti je ta filozofska poanta da 3 dana je trajalo zaletavanje da bi 4. dan ono, uzletio i zapravo bio na tom Brahma Bhuta nivou. Brahma Bhuta znači duhovni nivo.
U jednom trenutku, mislim, ono, ne znam da li da pričam te stvari, vrlo su onako, bit će mi možda krivo kasnije što sam ispričao, ali mistične stvari su se događale praktično od vrata do vrata. Doslovno, ono, skroz mistične, dakle, iznad svih zakona materijalne prirode. Kad Krišna vam da uvid praktično o svakoj osobi, kak se zove, kad je rođena, što je u horoskopskom znaku. Jednostavno, sve podatke imate na dlanu i ono. Osjetila su toliko, kako bih rekao, u jednoj dimenziji stvarnosti da možete percipirati stvari koje inače tupim osjetilima, materijalnim osjetilima ne biste percipirali. Tako da je to, i naravno, odnos spram ono, dva psa vučaka su izletila iz nekog dvorišta, lajala, prođete pored njih ko da ih nema, pležete, pjevate, totalno bez straha, gazda pita kako si to uspio, pa kaže ovo su krvoloci, oni su jako opasni, kako si to uspio. Pa evo ovdje sve piše, gospod. Uglavnom, dakle, ono što je bitno za razumjeti, predaja Krišni znači da ozbiljno se čovjek nastoji napredovati kako bi zaista uspostavio taj kontakt. Onda kada Krišna vidi, aha, ti si ozbiljan, ti zaista želiš ovo znanje, ti zaista želiš napredovati, onda Krišna se razotkriva kao svaka normalna osoba u ovome svijetu, kada je netko ozbiljan, kada je netko pristojan, trezven i tako dalje. Pristojni, ozbiljni, trezveni ljudi se žele družiti s takvom osobom. Svaka ptica leti svome jatu, stoga ako mi u srcu razvijemo u nekoj mjeri ozbiljnost i duhovne odlike, Krišna vrlo ozbiljno to shvaća, vrlo ozbiljno. On je vrlo ozbiljan Bog, nije on neki čudak. Pa zašto bi se on skrivao od nas? Naravno da se skriva ako smo prekriveni materijalnom energijom, on kaže oprosti, ali u ovom stanju svjesnosti ne možemo komunicirati. Ako si u tom stanju svjesnosti, onda, ono, eto, pokušaj napraviti nešto vrlo ozbiljno i onda ćemo moći imati ozbiljniji odnos. I to ulaganje se zapravo, dakle, to je vječno ulaganje. Nekad ljudi pitaju se, da li da uložim u ovu dionicu, ok, biznis, sve valja, ali ovo je ono, vječni biznis, ovo je duhovni život. Dakle, ono što sam želio naglasiti u ovoj epizodi, ovog dijela predavanja, jest da Kšura Darasja, oštrica britve, ako čovjek si dozvoli dokonost u duhovnom životu, ako si dozvoli da kako bih rekao, niže odlike materijalne prirode dominiraju u srcu, a zauzme neku poziciju ili mjesto odlučivanja, to je ono, to je jako, jako opasna situacija, to je tek opasna situacija. Čovjek nije svjestan da je pomračen, da zapravo praktično demonske odlike dominiraju srcem. U 16. poglavlju Bhagavad Gita su opisane demonske odlike. Netko može reći, kako bhakta, šta ono, demonske odlike? Pa da, u Kali Jugi, u dobu Kali u kojem mi živimo, demonske odlike i božanske odlike su u jednom srcu. Stoga, to je informacija koja nas podsjeća koliko je opreza potrebno. Koliko je opreznosti potrebno, jer to je stvarnost doba Kali, doba u kojoj mi živimo. Demonske i božanske odlike prebivaju u jednom srcu. Stoga zaista svatko može, dakle, napredovati u duhovnom životu, naravno, mislim, nisam otkrio toplu vodu sada. Svatko može velikim koracima napredovati u duhovnom životu. Ono što je potrebno je velika želja. Velika želja. I dobra inteligencija, naravno, dobra inteligencija nas vodi u duhovnom životu. Dobra inteligencija je prirodni produkt, proizvod velike želje da čovjek napreduje u duhovnom životu. I interesantno je taj mističan stih iz Šrimad Bhagavatama. Kaže, savai pumsam parodarmo, yato bhakti radokshaje ahaituki apratihata yatma suprasidati. Kaže da svatko može to dostići, kaže, bhakti je neovisna. Ne ovisi ni o kakvim materijalnim okolnostima. Kako to shvatiti, još i dan danas mi nije najjasnije, ali jedna od poveznica na odgovor je upravo ta velika želja. Kako da čovjek napreduje, čak i ako izvanjske okolnosti možda i nisu onako, ne rekao bi neko, povoljne. Ako su izvanjske okolnosti kao nepovoljne. Kako je moguće da je bhakti ahaituki, što znači bez ikakvog hetu znači uzrok, dakle bezuzročna. Bhakti se može pojaviti u srcu osobe koja želi biti bhakta. Ahaituki.
apratihata, neprekidna, dakle ništa ne može prekinuti. Drugim riječima, jako interesantno, ovog trenutka se nešto razotkriva. Bhakti je zaista stvar srca. Bhakti je zaista stav srca. Netko može biti ono u jadnim okolnostima, možda mantra da dva kruga dnevno, ali biti napredniji od nekoga koji ima priliku da mantra 16 krugova dnevno, ali možda nema tu emociju. Može biti da nema taj napredak, da nema tu emociju. Bhakti je jako tajnovita. Bhakti privlači Krišnu. Bhakti mama bidžanati, javan, jaš časmi, tatvataha, kaže Krišna Bhagavad Gita, jedino kroz bhakti, kroz čistu ljubav, možeš me shvatiti. Dakle, ono što je važno razumjeti ovo predavanje, dakle, govori kako izaći iz zatvora maturnog postanja, pa prije svega je potrebno prepoznati situaciju u kojoj jesmo. Čovjek koji ne shvaća da je u zatvoru, da je u vrlo nezgodnoj poziciji, ne osjeća poriv, ne osjeća snažan poriv. Čovječe, ovo nije, ovo je ono, opasna situacija, ovo je nezgodna situacija, ne želim biti u zatvoru, ne želim ono služiti u okolnosti da služim personificiranu požudu, personificiranu pohlepu, personificiranu zlobu, dakle sve su to persone. Ako već mi je suđeno, ako mi je vječna pozicija da sam sluga, onda želim služiti otjelovljenu ljubav, svevišnju božansku osobu, Krišnu, najdivniju božansku osobu, imati ljubavnu razmjenu s njim. To izabirem u svom životu. Dragi bhakte, eto tu ću stati, da vidimo, možda ima neko pitanje ili komentar. Facebook stisnem, onda stisnem ovdje. Da vidimo. Komentar. Adriana, čini mi se da taj pravi svjetovni zatvor nekome može djelovati kao način oslobođenja od tog zatvora materijalnog tijela. Pa da, istina je, može da. Takav zatvor uguši materijalne zahtjeve, nešto kao iskustvo. Nešto kao iskustvo lockdowna u koroni, kada je toliko toga bilo zatvoreno i nedostupno. Bili smo prisiljeni suočiti se s golim postojanjem, jer je bilo onemogućeno zadovoljavanje svakakvih zahtjeva i želja. To se može i dobro iskoristiti u duhovnom smislu. Život se svede na ono osnovno i nekako se pojednostavi. Ne zagovaram tako nešto. Mislim da je sloboda izbora u kojoj znamo pravilno odabrati ispravni način življenja. Ali nekada valjda nekome i takva situacija može biti poguranac prema osobnoj transformaciji. Skroz se slažem. Hvala Adriana na ovom komentaru. Da, upravo si. Što bi izreka narodna rekla, blessing in disguise, što znači blagoslov, prikriveni blagoslov. Dakle, prikriveni blagoslov znači, otišao sam u zatvor, kako strašno. Međutim, može se dogoditi da takve okolnosti probude u čovjeku duhovnu stranu, da ga primire, da ga suoče s vrstom stvarnosti i s percepcijom koju do tada nije imao. Jednostavno dobije najveći blagoslov, najveći dar duhovne spoznaje, doživi se katarza, tako da svi ti primjeri, ovo lockdown i ovo što si navela, slažem se, hvala ti na komentaru. Gospođa Jadranka, Hare Krishna poštovanje, ako se netko uporno želi s nama družiti, a mi smo prihvatili bhakti put i više nas ne privlače materijalne teme, što učiniti? Vjerojatno gospođa Jadranka misli da ako netko se želi družiti s nama, a nije prihvatio bhakti put, logično, da. Pa, što učiniti? A zavisno od situacije. Ako smo dovoljno duhovno jaki, onda u svakom slučaju, rekao bih ovako, u svakom slučaju potrebno je balansirati. To nije lako, balans znači nije lako, ravnotežu. Netko se s nama želi družiti, ali nije bhakta. Mi smo prihvatili put bhakti, a ta osoba uporno želi naše društvo, dakle koliko sam shvatio. Pa pokušajmo se natopiti sa duhovnom energijom, kako zapravo. Pokušajmo natopiti inteligenciju i svoje cijelo biće sa duhovnim životom, duhovnim nektarom, na način da možemo biti čim kvalificiraniji
u dodiru sa možda nekim izazovnim okolnostima. S jedne strane, Chaitanya Mahaprabhu kaže u Chaitanya Charitamriti, Asat Sanga Tjaga, Ej Vaishnava Achara, Stri Sangi Eka Sadu, Krishna Bhaktara, u prevodu, taj vrlo bitan stih kaže da prvi simptom Vaishnave, Bhakte, onoga koji je prihvatio put Bhakti, jest da izbjegava društvo onih koji su Asat, koji su Abhakte. Ne želi imati materijalno društvo jer materialističko društvo je zarazno. Kao što sam spomenuo u toku predavanja, postoje tri boje, tri farbe materijalne energije. Sattva, rajas i tamas i tri farbe, farbe u svako živo biće. I ako mi nismo dovoljno iskusni, dovoljno natopljeni duhovnim sadržajima, duhovnošću, duhovnim nektorom u duhovnom životu, onda kada dođemo u dodir s nekom osobom koja se želi družiti s nama, ona nas može isto tako ofarbati, tako da u tom smislu Chaitanya Mahaprabhu kaže Asat Sanga Tyaga, napuštenje društva onih koji su asat, koji nisu bhakte, koji su materialisti, tyaga, napuštenje. Ej Vaishnava Achara, kaže, to je prvi simptom Vaishnave, to je prvi simptom bhakte. No s druge strane, naravno da postoje i dodatno objašnjenje. Napokon, bhakta je milosti. Bhakta pruža društvo na kvalitetan način. To ne znači da bhakta nekoga zavarava. Ne, bhakta upravo želi biti natopljen duhovnošću. Zbog čega? Zato što ne želi sebe zavaravati i ne želi druge zavaravati. Ne želi druge varati. Dakle, to je bhakta. Bhakta je najuzvišeniji džentlmen. Bhakta je osoba koja posjeduje najuzvišenije duhovne odlike. To je bhakta. I on nikoga ne mulja, nikoga ne vara. Bilo svjesno, bilo nesvjesno. Materialista, svjesno ili nesvjesno, će ofarbati nekoga oko sebe. Tako da materialni svijet je svijet prevarenih i prevaranata, kaže Šila Prabhupada, na mnogo mjesta u svojim knjigama. Tako da za nas je jako bitno da ne zavaravamo sami sebe i da ne zavaravamo druge. To je naš moto, to je naša krilatica, to je nama presudno bitna misao vodilja. Ne želim varati sebe, ne želim varati drugi. I ako djelujemo po tom principu, onda ćemo se preispitati. Ok, da li imam kapacitet da se družim s tom osobom na način da ne ranim svoj duhovni život, da zadržim svoj duhovni integritet. Ako to možemo, onda se možemo podružiti s ljudima. U početku možda to nije jednostavno, ali s vremenom stasavamo u duhovnom životu i naučimo neke vještine, kako da ne varamo sebe i kako da ne varamo druge, kako da budemo autentični u svom druženju. Ja kad izađem dijeliti knjige ponekad, neke situacije su izazovne. Neke situacije su izazovne na način da možete naići na neku nasilnu osobu, međutim i onda um može reći ovo je strašno, o kako nasilna osoba, bježimo odavde, to je u redu. Međutim, s druge strane možemo naići na neku prekrasnu mladu ženu i on može reći, ah, sad ćeš ju ti propovijedati i učiniti je baktom, kako lijepa prilika i srce drhti, oči sretne da se mogu izložiti takvom prizoru. Dakle, u tom smislu trebamo biti dovoljno duhovno inteligentni i prepoznati koji su nam kapaciteti. Jer ako radimo kompromis, ako se kompromitiramo u duhovnom životu, to nikako nije dobro, suvišno je reći. Tako da netko, dakle, ima kapacitet da se može nositi sa izazovnim situacijama i zaista prići praktično svakome i prenijeti nešto od duhovnog znanja, nešto od duhovnosti dati ljudima na lijep način. Dakle, to je nama cilj, misao vodilja, moto. Ne zavaravati sebe i isto tako, naravno, ne zavaravati druge. Naročito bhakta razmišlja na taj način. Naročito bhakta. Bhakta želi živjeti istinu. Ne želi varati. I to nam je, dakle, to nam je misao koja je, okosnica koja je presudna za nas. Ne želimo varati ni sebe, ni druge. I to nam daje snagu. Ta vrsta razmišljanja, promišljanja, ta vrsta znanja nam daje snagu. Duhovno znanje nam u svakom slučaju uvijek daje znanje. Snagu. I ako smo dovoljno duhovno jaki, onda se možemo izložiti možda i nekim izazovnim situacijama, nekom društvu koje je poprilično nezgodno i tako dalje. S ciljem da damo društvo, ne da primamo društvo koje je da si dozvolimo da nas neko
da se osjećamo jadni, iscrpljeni, iznureni i tako dalje. Naravno, ponekad napravimo grešku, ali s vremenom kako vrijeme odmiče, učimo na greškama i ne ponavljamo greške. To je jako bitno, naročito u duhovnom životu. Ne činimo greške. Mislim, poanta je u tome da čak i ako smo u društvu bakta, trebamo imati dovoljne inteligencije i biti oprezni da razumijemo. Nisu svi bakte, ono, bakte na način da razmišljaju želim dostići Krišnu ljubav prema Bogu. Ima koje kakvih želja u srcu bakta, koje kakvih zbivanja ima u društvu bakta. Ne želim reći društvo bakta, pa nekad nije društvo bakta. Možda bi mogao, možda bih mogao i tako nešto reći. Sjećam se u jednom časopisu, Krišna Kata, Džapataka s vami, je govorio o tome. Dakle, na jednom predavanju, pa su oni napravili transkripciju. Rekao je da budemo jako oprezni u društvu bakta, jer je mnogo bakta. Velik broj bakta zapravo je pod utjecajem materijalne energije i oni nam kradu bakti. Baš tim riječima je rekao. Kradu nam bakti, kradu nam vreme, energiju, kradu nam ono dragocjene sekunde, kradu nam duhovni život, a kao društvo bakta. Tako da, ono, što znači bakta zapravo? Bakta te podsjeća na Krišnu, bakta te inspirira da se predaš Krišnu. Mislim, vrijeme ide, ono, čovjek stari i onda u jednom trenutku će doći možda do 50-60 godina i pitati se, pa čekaj, stani, da li zaista sam natopljen svjesnošću Krišne na način kada dođe trenutak smrti da ću se zaista u punom kapacitetu sjećati Krišne? Da li je moj um zaista zarobljen Krišninim odlikama, Krišninom ljubkošću, Krišninom ljepotom, ili zapravo kada ono, legnem odmarat, odluta, negdje što uopće nema nikakve veze sa svjesnošću Krišne. Dakle, to su testne situacije gdje se možemo pitati što sanjam po noći. Da li sanjam ljubav iz tinejdžerskih dana ili sanjam Krišnu, Krišnino sveto ime. To je cilj bakte. Bakta želi biti natopljen svetim imenom u toj mjeri da je zarobljen Krišninom ljepotom, Krišninom ljubkošću. To je smisao duhovnog života. Stoga mi stremimo k tom i želimo se natopiti svjesnošću Krišne do te mjere. Ne postoji mjera, iako sam to izrekao na taj način, do te mjere. Mjera ne postoji, ono, do beskraja. Da možemo u svakom druženju, u svakom kontaktu dati autentičnu duhovnost. Ne varati ni sebe, ni druge. To je naš cilj. Trebamo se kretati k tome, na taj način promišljati o svakom našem druženju. Bilo da se radi o baktama, bilo da se radi o onima koji pojma nemaju o duhovnom životu. Da pročitam još jedno pitanje. Ako se netko uporno želi s nama družiti, a mi smo prihvatili bakti put i više nas ne privlače materijalne teme, što učiniti? Pa u svakom slučaju to je jako dobra pozicija da nas ne privlače materijalne teme i to treba hraniti čim više. Naravno, s druge strane, ne bismo trebali biti fanatici, ono, odsjeći svako druženje i tako dalje, jer to isto je nerealno. Najčešće je to nerealno. Ali znati naći taj jedan balans kako da budemo autentični u duhovnom životu i da damo društvo i da budemo i mi inspirirani. Mislim da dobra pitanja u druženju sa svakim uvijek su dobro došla. Čak i ako se radi o osobama koje nemaju nikakvo znanje o duhovnom životu. Uvijek možemo neke dobre teme potaknuti. A napokon, ako takva osoba inzistira na nečemu što ono je stvarno dekadentno i neprikladno i ako je stvarno u potpunosti naporno, onda primijenimo princip koji je dao Rupa Goswami, jer je on, bakta se druži na četiri različita načina. Dakle, shvaća kad je netko je ono, stvarno je zabrijao čovjek, a takvu osobu izbjegava, ono, jednostavno prenaporno je. To je taj princip druženja, zapravo koristi se ta riječ demon, da izbjegava demonske osobe bakta, koji uznapredovao u duhovnom životu bakta, koji je Madhyamaya Dekar izbjegava, one koji su baš ono. Zatim s nevinim osobama se druži na način da im daje dobro društvo, autentično društvo, s baktama sklapa prijateljstvo i obožava duhovnog učitelja i svevišnu božansku osobu. Dakle, to su ta četiri principa. Rupa Goswami nam je dao sve, ne moram ja ništa izmišljati. Eto, gospođa Jadranka, hvala vam na vašem dragocjenom pitanju. Madoma, ti odlično predavanje, hvala ti. Pa hvala tebi na pohvali. Evo, to je to za ovaj puta. Dragi bakte,
Hvala vam na vašem dragocjenom vremenu. Danas je, koji je danas dan? Petak. Sutra subota, nama Rahasija u Amruševoj i tako to. Pozdrav, Hare Rama, Hare Krishna.